Išli ste prekasno spavati, preskočili ste svoju jutarnju kavu, danas se zato ne osjećate baš najbolje. Zamislite kako je tek osjetljivom dojenčetu kada se naruši njegova rutina. Zašto je rutina važna te kako kod djeteta uspostaviti redoviti dnevni ritam, saznaćemo u prilogu. Kada hoćemo razgovarati o rutini dojenčeta, onda je u stvari dobro nekako posvijestiti da mi u svakodnevnom životu imamo rutinu i da vrlo često ne razlikujemo rutinu i navike. Te rutine, kada su u pitanju bebe, su uistinu vrlo bitne. Te rutine možemo povezati sa onim svakodnevnim aktivnostima koje se provode na nivou skrbi za bebu, a to je od podoja, mijenjanja pelena, igre prije spavanja, kupanja. Ja uvijek volim napraviti paralelu između nas velikih i njih malih. Naše neke jutarnje rutine od ispijanja kave, telefoniranja, u stvari nam daju taj jedan osjećaj sigurnosti da je sve pod kontrolom, da mi vladamo situacijom. Tako bi mogli reći i za mališane. Oni vole svoju rutinu jer im ta rutina im uistinu daje osjećaj da su tu na svome, da su sigurni. I to roditelji vrlo često osjete ako dođe do narušavanja te rutine. Recimo dođu vam gosti koji ostaju duže nego što ste planirali. Dijete u nekom trenutku postane nervozno. Zašto? Zato što je neko narušio njegovu rutinu, jer je to vrijeme koje je predviđeno za čitanje priče ili one nekakve pripremne radnje za odlazak na noćni počinak. Ono što znanstvenici zagovaraju da uistinu bi trebalo se prilagoditi. Što to znači? Vi kad gledate kronološki, s djetetom se zbivaju promjene. Neki autori smatraju da je dobro sa uvođenjem rutina sa 2 mjeseca života bebe. Neki kažu da je to prerano, da je možda dobro sa 3, ali kad gledate psihofizički razvoj djeteta, svaka 3 mjeseca stari pedijatri kažu zbivaju se promjene. 3, 6, 9, 12. Znači imate onu fazu sjedenja, puzanja, stajanja i hodanja. I kako god se dijete na psihofizičkom planu mijenja, tako se i njegove potrebe za nekim rutinama mijenjaju, što je normalno i treba ih uistinu kao takve akceptirati. Prema istraživanjima, kada su u pitanju nekakve naše navike kroz koje vežemo i rutine, treba nam nekakvih 40-ak dana da u stvari usvojimo neku novu naviku. Tako je i kada su u pitanju nekakve navike kod djece, znači treba jedno određeno vrijeme. Međutim, mi tu kod mališana nailazimo na jedan drugi problem, a to je što roditelji su vrlo često nestrpljivi. Ako uvodimo neku novu rutinu, roditelj treba biti taj koji će biti dosljedan u tome, ne mijenjati pravila, ne mijenjati okvire, već naprosto biti dosljedan u tome što je na neki način posvijestio da bi bilo dobro ili za što je dijete pokazalo interes. Vrlo često dijete recimo može izgubiti rutinu uslijed nekakvih zdravstvenih poteškoća. Međutim, to su neka razdoblja koja traju vrlo kratko i dijete se ponovo vraća na svoju rutinu. Vrlo često dijete gubi rutinu zbog situacije na razini obiteljskog nekakvog okružja. Majka je počela raditi prijevremeno, više nema te nekakve rutine uspavljivanja jer ona radi popodnevnu smjenu. Može biti čak i u pitanju otac koji je imao neke aktivnosti koje su bile rutinske i oni su ih dijelili kao zajedničke susrete. Naravno da to dijete će pokazati samim obrascima ponašanja. U takvim situacijama vidjet ćemo da ako je dijete izgubilo rutinu koja mu je bitno, da je dijete uznemireno, da na neki način pokazuje neku vrstu nezadovoljstva, može biti čak i tjeskobno. Ono što je na roditelju da pokuša to djetetu nadoknaditi na bilo koji način. Sve ove predradnje vezane uz toaletu spavanja koje zagovaraju svi stručnjaci, u stvari treba polako uvoditi kada je u pitanju i beba. Znači nastojati i zamračiti prostor ako je dijete manje, obaviti prije toga toaletu, da dijete u stvari po tim rutinama koje se obavljaju na neki način ima predodžbu da dolazi vrijeme za odlazak u krevet.
Onda tu nailazimo na one problema što ako zamijeni, što napraviti u tim situacijama. Opet ostati dosljedan. Trebamo se prilagoditi rutini djeteta, pogotovo zato što se dijete mijenja. I kako god se dijete psihofizički mijenja, mijenja se i njegova rutina. I to iziskuje od roditelja jednu razinu fleksibilnosti.